i što mi imamo priliku opet ovdje sve pozdraviti i biti domaćini. 70. Pulski filmski festival nam je pred vratima, mi smo već započeli sa našim brojnim inicijativama i programima. Festival u kvartu je krenuo prije dva tjedna, zadnja projekcija je bila u Šijani. Nastavljamo tako do kraja mjeseca. U sklopu programa se prikazuju filmovi iz povijesti festivala koji su bili namijenjeni djeci. Ovdje družbe Pere Kvržica, Anke, Šegleta, Hlapića i tako dalje. Želimo da naši najmlađi znaju što su gledali ne samo njihovi roditelji, nego njihovi bake i djedovi. Gajića, Slobodana Šijana, Ljubiše Samođića, Milene Dravić, Dana Budisavljević, Dijanine Dušin, Igora Gala i tako dalje, koji su na jedan njima svojstven način ispričali u vrlo par crtica kako je to imati film u areni. Također bih još samo spomenula i zahvalila kolegicama Lani Skuljan Bilić i Saneli Priško koje su se usudile prvi put nakon 45 godina prihvatiti se ogromnog posla, to je sinteze monografije. Dakle, nakon 207 festivalskih dana u Puli u autora Ranka Munitića, ove godine ćemo dobiti monografiju koja je doista obimna i doslovno fizički teška. I koja... To ćemo 70. u obljetnicu festivala 70. izdanje proslaviti na jedan izuzetan način, a to je da imamo jako velik broj novih hrvatskih filmova, jako velik broj hrvatskih premijera i neke novosti kao što su i dokumentarni filmovi i rijetko priliku da prikažemo i animirani film. Ovo festival smo željeli, ovo izdanje smo željeli posvetiti publici koja je bila izuzetno vrijedna festivalu kroz ovih nekoliko desetljeća. Tako da smo program složili na način tako da bude zanimljiv publici, da je ponovo privuče i da vjerujem da ćemo imati krcat u arenu ponovo najveći broj festivalskih dana, danas i sve. Još pet svjetskih premijera na festivalu. Radi se o filmu Escort redatelja Luka Sanomu u produkciji Kinorama. Zatim Pamtim samo sretne dane redatelja Nelija Marasovića u produkciji Švenk. Samo kad se smijem, redateljice Vanje Juranić u produkciji Maksima filma. Sedmo nebo, film redateljice Jasne Nanut u produkciji 15. umjetnosti. I Smrt djevojčice sa šipicama redatelja Gorana Kulenovića u produkciji Livada produkcija. To su Cvrček i Mravica, redatelja Luke Rukavine u produkciji Jedre. Zatim Dnevnik Pauline P, redatelja Nevena Hitrice u produkciji Jake produkcije. Zatim Gargura, redatelja Josipa Žuvara u produkciji Maksima filma. Pelikan, redatelja Filipa Herakovića u produkciji Wolfganga i Dolija. Pelikan je, kao što znate, još jedan film pulskog autora koji će nedugo prije Pule imati premijeru na festivalu literarskog filma u Splitu. Zatim Sigurno mjesto, redatelja Jura Lerotića u produkciji PIXSELLa. Tragovi, redateljica Dubravke Turić u produkciji Kinorama. I dokumentarni film Veće od traume, redateljice Vedrane Privačić u produkciji Metra 60.